Rotary International već prema tradiciji organizira razmjene učenika i studenata. Jedna takva grupa srednjoškolaca iz Kanade, Meksika, Finske i SAD-a koja od kraja kolova zaboravi školove se u Lijepoj našoj, obišla je i Slavonski Brod. Rotary, organizacija međunarodne organizacije, želi da se ta međunarodnost vidi u raznim segmentima. Jedan od njih je ta razmjena srednjoškolaca i studenata koju mi načelno dijelimo na kratkoročnu i dugoročnu. Djeca iz naše grade i županije išle su već u 20. prilika na kratkoročne razmjene u zemlje Europe na 2 tjedna preko ljetnih praznika, a danas smo imali priliku ugostiti djecu koja su u Hrvatsku došli na dugoročnu razmjenu, znači srednjoškolci koji su došli na godinu dana školovanja u Hrvatsku. Cilj razmjene i boravka mladih je zbližavanje s tradicijom, kulturom, jezikom i običajima zemlje domaćina. Srednjoškolci koji su sada upoznati s nekima od zaštitnih znakova ne samo Slavonskog Broda već i Slavonije općenito, u Hrvatskoj će završiti jedan razred škole. U županiji im je pripremljena lijepa dobrodošlica. Mi smo ovom prilikom ih ovdje ugostili u prostorima Velike vijećnice Brodsko-posavske županije, gdje sam ih pozdravio u ime Brodsko-posavskog župana gospodina Daniela Marušića svoje osobno i na određeni način ih upoznao sa, rekao bih, geografskim smještajem, zatim stanovništvom, školstvom i gospodarstvom Brodsko-posavske županije. I rekao bih na određeni način da dožive županiju Slavonski Brod kao središnji centar zapravo Brodsko-posavske županije. Nakon prijema sa stranim učenicima smo porazgovarali dok su bili u obilasku tvrđave Brod. Različitih pogleda na situaciju iz koje god zemlje bili, svi su složni kako se Hrvatska u velike razlikuje od njihovih domovina. Naše priobalje ih očarava, lijep im je i Zagreb gdje se školuju, a doimio ih se i Slavonski Brod. U razgovoru o obrazovanju, Amerikanci kao i učenici iz Meksika složili su se da je kod nas teže, dok Finci na sve gledaju drugačije. I have 6 subjects in the US. U Sjedinjenim Američkim Državama imam 6 predmeta u godini, dok ih ovdje imam 17. Iako se za mene drugačije računaju, ipak sam svjesna njihove težine i znam da je ovdje stalno potrebno učiti. Doma u Americi, ako samo paziš na satu, imaš dobre ocjene, dok ovdje za takav uspjeh treba odvojiti vremena i dobro se potruditi. You have a lot of... Vi imate puno predmeta. Mi ih nemamo previše, tek 6 ili 7. We have like 6 or 7. Ja sam Kristofer i ja sam iz Finske. In Finlandia, discipline u Finskoj je drugačije. Disciplina je na većoj razini. Općenito, moraš biti bolji. Yeah, we have to score better. A da je u SAD-u sve drugačije potvrdila nam je i Dona koja je tamo provela godinu dana, također posredstvom rotarijanaca. Sustav školovanja nije sličan našemu, no ona u tome ne vidi ništa loše. Meni je iskreno bilo stvarno odlično, prvenstveno mi se sviđa njihov školski sistem, budući da ih usmjeravaju točno ono što vas najviše zanima, takve predmete možete izabrati i u tom smjeru se razvijati, a kod nas imamo puno više predmeta i puno detalja učimo, a nismo specificirani na jednu temu i da se razvijemo u tom pogledu. Dona, ali i drugi koji su sudjelovali u razmjeni, stekli su iskustvo za život. I Slavonsko-brodski Rotary klub objavljuje ponude za kratkoročne i dugoročne razmjene, pa većina mladih koji se prijave na posljedku dobiju vlastitu priliku.